može se welcome. Možda. Ja mislim da je bolje da ih pozdravim osobom s Vari i Shalom. Dobro, to ne bi svi razumjeli. Juj! Dobro večer, dragi gosti. Dobrodošli u našu večerašnju mozaičnu emisiju Mali krug velikih ljudi. Nadamo se da ste se ugodno smjestili i da ćete uživati s prilogom koje smo odabrali samo za vas. S vama smo mi, Vlado, Šimon i Šira, vaši domaćini. Evo, tamo su mi iz režije javili da je sve spremno i da odmah možemo krenuti. Naši najmlađi i uvijek najslađi. Polaznici predškolske skupine Jabuke i Med poželjeli su vam dobar dan u svoj nastup. Pozdravimo ih još jednim velikim pljeskom zahvale. Dobrovečer, šalom svima. Ja ću biti vrlo kratak, nemamo puno vremena sa Goranom. Ja sam htio zapravo samo spominjati da ove godine će biti 20. godina postojanje naše škole i za to će biti posebno, posvetit ćemo jedan poseban događaj, budete sve čuli, ali to nisam mogao da to ne spominjem, a ostatak moj riječi sam htio posvetiti volonteri, naše volonteri, roditelji, i ja ću to čitati. Znači, u ime čitave školske zajednice i osnivača želim se zahvaliti ovim roditeljima koji čitavu školsku godinu volontiraju u sigurnosnom protokolu prilikom jutarnjeg dolaska učenika u školu. Vašu podršku i predanost jako cijenimo i ključni su za uspjeh naših učenika i škole. Roditelji i volonteri su svakodnevni primjer učenicima i svima drugima u školskoj zajednici, a naša je mala kao obitelj, kako je nesebičnost, predanost i odgovornost temeljni pokretač zajednice i svijeta općenito u kojem živimo. Tako da želim posebno zahvaliti obitelj Bajić, Džepina, Filipčić, Jeričević, Kaufman, Krešić, Leko, Novković, Đurđević, Osvald, Plejić, Pelivan, Ravnjak, Švarc i Vidmarović. Hvala vam puno i uživajte. Pozdrav svima, roditeljima, bakama, djedovima, prijateljima, braći i sestrama i bivšim učenicima. Njima poseban pozdrav. Drago mi da se vraćam na mjesto svoje. Hvala vam što ste došli. Evo ga, vi ste naš mali krug velikih ljudi. Hvala vam na dolasku i povjerenju. Ove godine naša školska tema je bila medijska i vizualna pismenost. Učili smo o medijima i kroz medije. Prezentirali naučeno, pisali, snimali, montirali. Od nastalog materijala učitelji i Silvija napravili su izbor, pa ćemo pratiti uživo mozaičnu emisiju Hugo Konovaca postpotresne i postcovidne generacije. Uživajte u programu i ostanite svakako poslije programa s nama na domjenu. Hvala vam lijepo. Vrijeme je za prvo uključenje u današnju emisiju. Svi znate da tema ove školske godine bila je vizualna i medijska pismenost. Današnja emisija, Mali krug velikih ljudi, bit će kolaž uspješnih ishoda iz projekta vizualne medijske pismenosti. Pa krenimo. Za početak uključit ćemo se u informativnu redakciju učenika predmetne nastave, koji su tijekom projektnog dana Konov kaleidoskop snimili zanimljivu reportažu. Pogledajmo. Dobrodošli u emisiju Konov Kaleidoskop.
U ovoj emisiji pripremili smo za vas prilog projekti specijalni. Osim toga, imamo i puno različitih tema koje su pripremili naši suradnici iz informativne, zabavne, dokumentarne i sportsko-umjetničke redakcije. Smjestite se i uživajte. Bok! Poštovani, dobar vam dan. Ja sam Sofija. A ja sam Šimon. Danas ćemo razgovarati o našoj školi. Danas ćemo razgovarati. Danas ćemo pokazati što učenici u osnovnoj školi dugo jedu tokom jednog dana. Svakako, prije nego što počnemo, htjeli bih vas obavijestiti da ova škola je dobra košarka hrana. Dora, šta je to košarka hrana? Košarka hrana je hrana koja je napravljena po židovskim propisima. Tako, šta sada danas primjerujemo? Danas smo zločili količno čuka sa jajima i povrćem, usko ovoće čaje s limonom i medom. Za ručak spremam govori ljudi sa teselinom, pa zatim pusku sa povrćem, kuhane pitice i papriđane. I svježu zelenu salatu sa maslinom i limonom i limonom i sokom. A za učinu ćemo imati sa mišom čuzom ploča. Čekućno, hvala. Hvala. Dobar dan, učiteljice. Oprostite što kasnimo. Juraj? Zašto si opet kasnio? Sanjao sam da sam na putu oko svijeta, pa sam se kasnije probudio. A ti, Ze, zašto si ti kasnio? Bio sam na aerodromu da dočekam Julija. Sigurno ste opet igrali nogomet. Sjednite na mjesto. Vraćamo se u naš mozaični program. Sljedeći gosti sigurno će podignuti vaše raspoloženje sa njihovim savršenim plesnim pokretima. Tako je, Vlada. S nama su danas u studiju male plesačice izraelskih plesova. Dobar dan, što ćemo danas vidjeti? Starija grupa će plesat Ešado. Mlađa grupa će plesat Hopa Hej. Odlično, možete se pripremiti za nastup. Koreografiju smisla naša draga voditeljica i mama učenice Heli iz programu za Hana Kel. Pljesak molim. Thank you.
ponavljati gradivo iz matematike i ocjenjivati što se naučilo. Greta, dođi pri ploču. Vidiš li u čemu je pogreška? Vidim. Pogreška je u tome što se danas nisam pravila bola s novom. Ema, imaš 4 keksa i pojedeš 4 keksa. Što ti je ostalo? Učiteljice, pa to je bar ovako, ostanu mi mrvice. Greta, u jednoj ruci držim 5 jabuka, a u drugoj ruci držim 3 jabuke. Izračunaj što ima. Imate velike ruke, učiteljice. Dragi gledatelji i drage moje kolege, danas ćemo se pozabaviti kristalima u sklopu naše STEM skupine. Odlično, jedno ćemo. Ovo proljeće na PMF-u osvojeno je natječaj za rast kristala. Naravno, mi smo se odmah bacili na posao i oformili kristalni klub STEM-ovaca. Svaki učenik radio je sam svoj kristal. Na početku sve je bilo jako dinamično i zabavno, razne smo stvari miješali i dodavali u različitim omjerima. I morali smo male kristalčiće koje su se hvatali na dnu naših peglica micati jer su smetali za razvoj velikog i glavnog kristala. Cijeli postupak je bio stvarno dugačak. Mi smo čak 8 ili 9 tjedana svakodnevno obilazali naše kristale, slikali ih i zabilježavali promjene. No, onda je došao naš najveći problem, a to je bilo ostati strpljivima. To nam je bio najveći problem zato što rast kristala traje i traje i traje. Koji nam je zaključak? Različite primjese utiču na sam rast, razvoj i oblik kristala. I 5. svibnja stigli su rezultati na službenoj stranici PMF-a, gdje nas je čekalo jedno jako ugodno iznenađenje. Naša draga kolegica i prijateljica Ema Jakšić osvojila je nagradu za najveći kristal. Sada bih htjela pozvati Emu Jakšić da je predala njenu nagradu. Bravo, Ema! Vinkovića kojemu se ovim putem javno zahvaljujem. Za sve vas smo priredili jednu malu izložbu sveg našeg truda i rada. Nadamo se da vam se svidi i molimo vas da ne dirate kristale jer su jako krki i mogli bi se srgati. Koji su pod vodstvom učiteljice Ivane Podubski i Maje Sertić pripremili recitaciju dirive pjesme Sve što ćemo sagraditi, autora Olivera Jeffersa. Pogledajmo! A čekaj, Šimune, pa jesi li znao da je autor Oliver Jefferson napisao ovu pjesmu ili priču za svoju kćer Mari, ali zapravo je samo posvetio kćeri i majci. Tako da, sad ću citirati jedan dio. Slobodni smo sanjati, kovati planove za budućnost kada se ne moramo boriti za opstanak u sadašnjosti. Za sve one, očeve i kćeri, na našoj planeti kojima je sreće manje naklonjena nego nama, cilj nam je da svi imamo jednake prilike. Sagradit ćemo vrata tu na praznom mjestu tomu. Kuću ćemo sagraditi da nam bude dom. Budućnost ću sagraditi, ti moju sagradi. Sagradit ćemo sad, neka za nas vrijeme radi. Sagradit ćemo ljubav za budućnost premi dio. Sagradit ćemo rupu, s tobom bih se unu skrio. I jedan zamak što nas štiti od neprijateljske ruke. I zidine ko štite od njihove buke. No ponekad se i gubi. Jer pobjede nema baš svakoga dana. Sagradit ćemo zato ulaz, nek slobodno dođu k nama. Sagradit ćemo stol i za njime popiti čaj. Potom reći žao mi je.
I meni isto. A i meni znaju. Sagradit ćemo tore, gleda s njega zvijezde i planete. Sve te svijetove razne koji pored naše glepe. Sagradimo tunel za nepoznati kraj. Sagradimo do mjeseca cestu. Sagradimo udoban kutak za odmor, kad umor nas vlada na mjestu. Sagradit ćemo brod koji ništa ne može slomiti. Koji od svega jači i nikada neće potonuti. Sigurno sklonište za neke crne dane, u koje nam ono najbolje nije stane. Sve je najdraže, sve što nam srce grije. Spremit ćemo u zalihe one ljubavi od prije. Mislim da će nam sve ovo poslije trebati. Kad dođu teški sati i veća potreba koja ih prati.
gitarista i misliš da sam ja bio tako mlad. Što ti je Vlado? Naš mali krug velikih ljudi uvijek je mlad. Šaren i svjetlim raznim glavom. Zar ne? Da, bravo si. Kod malog kruga, jedan mali krug velikih ljudi upravo će se pozdraviti sa svojim učiteljem jer završavaju razrednu nastavu. Sretno četvrtaši! Igore! Igore! Bravo!
Song Contest in Zagreb. Dragi gledatelji, ne, ništa niste propustili. Eurosong ipak nije bio u Zagrebu, ali smo zato tijekom ove školske godine imali priliku s podršku naših profesora i društvenog aktiva održati prvi školski Hugo Song. Na Hugosongu su izvedene najpoznatije pobjedničke pjesme prijašnjih Eurosonga, ali u izvedbi naših učenika. Pravila su bila jasna. Glasovi školskog žirija odabrali su najubedljiviju pjesmu za ovaj nastup, pjesmu Après toi, predstavnicu Luksemburga i pjesmu pobjednicu davne 1972. godine, koju ćemo danas imati prilike čuti uživo. Ispričajte nam, moram se ići pripremiti za pobjednički nastup. Sada, Jakov, Mark, Šimune, Toma izvode pjesmu Après toi. Super. Imaš li nešto što bi mi mogao pokazati?
nastavak. Te Majda sam ja, ravnatelj i ravnateljica. Moši, zašto ti ne pišeš? Čekam svoga tajnika. Vi se samo šlate, dosta mi je to. Vi pišete sporo, čitate sporo, šta vi znate da radite brzo? Da, učiteljice, brzo se umarmo. Smatali vi, dragi moji kolege, da prije nekoliko dana došao rezultat velikog međunarodnog natjecanja crossborder na kojem su sudjelovali naši šestaši? Naime, oni su sa svojim profesorom povijesti, Tomislavom Šimićem, istraživali povijest srpskih Židova. U okviru projekta snimili su kratak filmić koji je osvojio prvo mjesto od 88 prijavljenih. Pogledajmo zajedno što su izvan nastave i na nastavi napravili sa svojim profesorom. In 1492, King Ferdinand II of Aragon and Queen Isabella I of Castile conquered the Kingdom of Granada, ending Muslim rule over Spain after nearly 800 years. Hi, Ferdinand. The monarchs, whose marriage and conquest cemented Spain as a unified kingdom, issued a decree mandating that all Jews be expelled from the country. This document gave Spanish Jews 4 months until July 31st to choose between abandoning their religion or leaving the land where their families had lived for over 1,000 years. Movement, 100,000 to 300,000 Spanish Jews left Spain and settled in different parts of Europe and the Middle East. Many settled in the Ottoman Empire after they were welcomed by the Sultan. Jews settled in the territory of the Ottoman Empire, where they created their own communities from Istanbul, though Thessaloniki, Mitola, Sarajevo, Belgrade, and Dubrovnik. The Jews who came from the Iberian Peninsula are called Sephardim. The name Sephardic comes from the Hebrew word for Spain, Sepharad. They kept the language they had brought with them from Spain, Ladino. Eto, dragi gledatelji, ovako izgleda jedan dan naše škole. Dinamično, raznoliko i nađe se za svakoga ponešto. Sada molim učenike koji su tijekom ove školske godine uspješno predstavili sebe i našu školu u raznim natjecanjima, a to su redi. Iz razredne nastave, Klara Matić, koja je osvojila prvo mjesto na matematičkom natjecanju Kokan bez granica. Ana Lopetić, osvojila je 10% najboljih u cijeloj Hrvatskoj. Rebeka isto, u 10% najboljih u Hrvatskoj. Iz robotike, Ema, Elisa, Sven i Matej osvojili su prvo mjesto u sklopu Croatian Mix Lige. Sara, višnjih razreda, Rebeka Štaup, koja je osvojila treće mjesto na državnom natjecanju iz francuskog jezika. Osvojila je drugo mjesto na državnom natjecanju za kratku priču iz engleskog. Veronika Krupić, koja je osvojila prvo mjesto na Sferinom natječaju za mlade. Sferica, 2023.
prijatelji i kolege. Dragi naši prijatelji i kolege, svi vi koji činite dio školske zajednice, od srca vam čestitamo na svim ovim rezultatima i imamo iznimnu čast da vam baš mi možemo predati poklon kartice za knjižaru Hoću knjigu. Iskrene čestitke još jedne. Približavamo se kraju današnje mozaične emisije Mali krug velikih ljudi. Dozvolite mi da pozovem u našu emisiju još jedan mali krug dragih mladih ljudi koji danas završava jedan dio svojih života, ali počinje graditi novi. Molim da vas maši dođu na pozornicu. Mi oprostite što vam to i tamo pogledam na papir da se ne raspadnem u ovom trenutku. Dragi moji osmaši, dragi roditelji i dragi prijatelji naše škole, pred vama stoji 10 mladih ljudi na pragu novih životnih avantura. To su Vlado, Tahel, Hana, Rebeka, Felix, Šira, Paula, Mija, Andrej i još dvoje prekrasnih mladih ljudi, a to su Dea i Maksim, koji su velik dio svog životnog školskog vijeka proveli s nama. U drugom polugodištu su otišli iz škole, ali evo, vratili su se da bi bili danas ovdje s nama sa svojim razredom. Draga djeca, gledat ću vas sada, ne njih, jer ovo je samo naše, pa me dobro slušajte. Draga djeco, danas ovdje želim vam poručiti. Zapamtite ono što sam vam uvijek govorila. Da se samo srcem dobro vidi, da onaj koji leti najviše vidi najdalje i da je u životu važno ostaviti trag. Vi ste na odlasku, ali vaš trag ostaje. Taj trag je vaše svjedočanstvo, svjedočanstvo svih vaših uspjeha, izazova, sretnih i manje sretnih trenutaka, pobjeda i uspomena s kojima ste se suočavali u protekle 4 godine. Naša priča ovdje završava. Zato na putu kojim tek krećete, budite dobri ljudi. Budite ljubazni, budite pošteni, budite uprni, budite znatiželjni. Budite pozitivan primjer budućim generacijama naše škole. Sretno, ovdje smo za vas, cijela vaša škola i vaša razrednica. Evo, Šimone, zamolit ću te da mi pomogneš da ovo bude što brže. Dobit ćete jedan praktični priručnik kojeg je vrlo lijepo sažela gospođa Sonja Makek. Ona je baka jedne naše učenice. Hrvatsko-hebrejski razgovorni riječnik. Topla preporuka svima, vrlo korisno štivo. Pa ću vam sada to i na brzaka podijeliti. Šimone, možeš ti isto i dalje ti. Krenite se pogledajte, dajte malo.
Učite najbolje, nadahnuli su nas da budemo bolji učenici, ali i bolje osobe. Vaša podrška i razumijevanje su nam mnogo pomogli u teškim situacijama. Prije nego što se rastanemo, želimo vam reći da ste nas inspirirali i naučili da nikad ne odustajemo od svojih snova. Vaša strast prema učenju i prednost prema nama, vašim učenicima, su nešto ćemo zauvijek cijeniti i zauvijek pamiti. Hvala vam na svemu što ste učinili za nas i sigurni smo da ćete nastaviti mijenjati svoje buduće učenje. Hvala na svemu što ste učinili za nas i sigurni smo da ćete nastaviti mijenjati svoje živote budućih učenika i nastaviti biti inspiracija svih onih koji vas okružuju. Još jednom, hvala.
Stigli smo sve 5 minuta ranije. 5 do 6. Ja sam super. Ja da sam sramna, ne bude prenaporno, jer znamo da tu ima i starih, i malih bebica. I nekako uvek pazimo da program bude primjeren i ne pre dug i ne pre kratak. Nadamo se da smo živjeli. Školska godina je iza nas, svi smo jako sretni, i vi, i roditelji, i mi, i idemo na zasluženi odmor! Moram se zahvaliti, profesorica Željka Ljekić je smislila ovu koreografiju. Tesa Risi, Luči Plejiš, sve ovo što ste gledali na ovoj prezentaciji, to su sve one napravile. Znači, mi smo samo koordinirali, to su sve zatim na Help Taub i Lara Novoselec, kad god treba nešto montirati, rezati, to su sve one rezale. Zatim teta Ivana je skupala sve umjesto tete Jelice, već je to par tjedana je kod nas u školi. Hvala teti Ivani, hvala našoj teti Jelici, hvala našoj šaljeri Tomislavi. Za kraj, u ovoj drugoj Maji, jer više nema Maje Samopoglije, gdje se osadnica, pokaže se Raska, s kojom nijednu priredbu ne radim bez nje. Gdje si? Tu si, evo ga. Bez nje ništa ne bi učinila i bez svih, naravno, učitelja i zaposlenika osnovne škole Hugo Kornu.